za poslovanje INE, odbor za gospodarstvo je u ponedjeljak, bili se odazvali. A gledajte, mogu me pitati ko je roknuo Kennedy-a. Mislim, najvjerojatno gledali smo puno filmova o tome, ja o tome ne znam ništa. Dakle, Johna Kennedy-a, ono prvo koji je dobio metak. Prema tome, mislim, bili se odazvali. Predsjednik ima apsolutno, dakle, ima imunitetne povredljivosti. To naravno ne znači da može ići okolo tuđ, gaziti ljude, krasti, mislim. Ali ima imunitet zato da bi ga se zaštitilo od ove vrste šikane. Dakle, onda me može svaki dan pozivati, vi ćete me pitati, predsjedniče, a počete se odazvati. To jako ovisi o tome tko me zove, s kojim motivima, to ću ja ocijeniti, i vezano s koje činjenice i saznanja. Jer ja, naime, o onome što njih zanima, u stvari ne znam ništa. Kažemo svoje suka, dakle, tako da me pitaš, premijera. Ne znam, ono, gledao sam svjetsko prvenstvo u Rusiji. Ali nećeš mi zvati kao svjedoka na izdružno povjerenstvo o taktici igre hrvatske nogometne reprezentacije. Jer o tome neki znaju puno više, moja saznanja su nebu. Dakle, netko želi od toga raditi predstavu. To je to. Ja govorim u svojstvu bivšeg premijera, bili ste premijer države u tom svojstvu. Da, što bih ja mogao, da ja sam bio premijer, da, i nije se kralo, nitko nije optužen, nitko nije ozbiljno osumnjičen, dakle, ono, bilo je onak flah, ono, građanski, ne? Ali šta bih ja njima mogao reći o upravljanju INA? Ja sam došao na čelo vlade u trenutku kada je već sve bilo gotovo. Kasno Marko ili Vlatko Vuković na Kosovo. Mislim, šta da ja kažem? Šta ja znam o tome? Ja mogu samo reći da sam došao ono gotovo i da sam mogao slegnuti na mene i reći koragu. Pa, to. Mogu to pomoći? Sprisaj. Koragu, dođemo se. Mislite li da to može proći na Ustavnom sudu? Ono, Isuse i Marija, mislim, ono, da pričamo 20 godina o tome, što to nije sramota. Zašto to sad vlada radi? Bolje neka se bave time, dakle, ono, koliko im ljudi završavaju u ćorki. Panažić je sljedeći. Dakle, neka se ne vara, neću prestati. Ovo sad nema veze sa terorom koji provodi nad vojnicima. Danas je trebalo biti, vratit ću se na ovo još pol minutu, dakle, trebala je biti svečana promocija promoviranih mladih časnika potporučnika na vojnom učilištu koji već sljedeći dan stupaju na dužnost. To je događaj na koji dolaze roditelji, obitelji. To je trebalo, dakle, biti potpisano prije više dana i ljudi su trebali biti obavješteni. Dakle, to je otkazano. Otkazano je zato što je taj ponavljač, dakle, i njegova klika oko njega, 20 dana na svom stolu pod šankom u cijevi od lovačke puške, u magazinu, držao prijedlog koji je došao iz glavnog stožera na kojem treba napisati suglasan. A ja donijeti odluku. Da ljudi na vrijeme, dakle, to je držao negdje u ladici. I to se stalno događa. Dakle, redovito. Sva kadrovska pitanja, organizacijska pitanja, koje idu preko ministra, preko te šačice, ono, ništarija, dolaze zadnji dan, zadnju minutu. Normalno sve otkazano. Ljudi zovu, psuju, prijetne meni. Zovu moje poznate, šta se događa, zašto sin mi treba početi. Ono, treba dobiti dužnost.